A u petak u 10 sati na 10 će minuta u Hrvatskoj stati autobusni promet među gradovima, selima i županijama. Istodobno u Zagrebu će se održati polusatna prosvjedna vožnja autobusima. Sindikati i njihovi poslodavci traže donošenje pravilnika kojim će se regulirati autobusni prijevoz putnika i omogućiti početak pregovora o granskom kolektivnom ugovoru. Najavljuju i štrajk prvog dana školske godine. Marijan Mitrović za volanom je već 35 godina. Vozi autobus po Hrvatskoj i Europi u kojoj se sve više njegovih mlađih kolega iseljava i nalazi posao. Zbog loše situacije, Marijan se boji da za njega ni u domovini neće biti posla. Apsolutno da se bojim za sudbinu, jer u ovom stanju kako smo sada sa ovim plaćama koje su među 3,5 i 4,5 tisuće kuna uvre glave, teško je očekivati šta će biti sutra. Što ih čeka sutra ne znaju ni njihovi poslodavci. Sad smo nazvan pred točkom kada će broj vozača toliko past da ćemo morati birat koja sela u državi više neće imati prijevoz. Prijevoznici ostaju bez vozača, ali i bez putnika, jer su karte skupe. Kažu da je postojeći model prijevoza autobusima i način sufinanciranja neodrživ. Mi smo ostali u ovom, ja bih rekao, staromodnom sustavu gdje prijevoznik sam bira što će voziti u odnosu na jedan uređeni javni sustav gdje država, odnosno javna uprava, županije, općine, gradovi definiraju potrebu za prijevozom i daju tu uslugu građanima. Pisali su sindikati i ministrima te tražili sastanak, ali nije bilo odgovora. Kako bi upozorili javnost na ove probleme, vozači autobusa u petak u 10 sati zaustavit će promet na 10 minuta u cijeloj Hrvatskoj. Mi smo u ovom trenutku izostavili javni gradski prijevoz. Smatramo da je ovo samo upozorenje i vladi i ministrima da se mi ne šalimo, da ne mislimo neozbiljno i ukoliko zaista ne dođe do pomaka u načinu komunikacije između vlade i ministara i sindikata, mi pripremamo štrajk 9.9. Pa bi tako prvog dana nove školske godine stao i gradski, i regionalni i nacionalni prijevoz. Resorni ministar Oleg Butković čini se nije zabrinut. Svako dođe do štrajka. Vidjet ćemo, ajde ljudi, čuvajte se. Inače, novi pravilnik kojim će se regulirati autobusni prijevoz putnika još se čeka, iako je zakon o prijevozu u cestovnom prometu donesen prije više od godinu dana.